Dobar dan, ja sam Jakov Kursar, radim kao ispomoć udruzi Domino u organizaciji ovog eventa. Radi se o performansu koji se zove Studija jednog zagrljaja. Autori su Igor Zenzerović i Bojan Ban. Zapravo želimo vidjeti u ovom performansu kako se jedan intimni trenutak poput zagrljaja dvije osobe percipira u javnom životu i kako zapravo javnost reagira. Hvala vam na interesu. Ako ide krene štekati.